Svaki put kad vi promijenite neku definiciju uvjerenja, vi ste doslovno, ali ovo je bez šale, vi ste doslovno druga osoba. Ona je dijagram za struktura osobnosti. Vi kad promijenite jednu, možda čak i sitnu definiciju uvjerenja, vi ste potpuno druga osoba. I sva vaša dosadašnja iskustva i uspjesi i neuspjesi iz prošlosti su bili samo alat za učenje, oni vas ni na koji način ne definiraju. Tako da, prije nego što krenete u sad ovaj proces samoistraživanja, ja vam preporučam da napravite jednu moćnu tehniku koja se zove oprost. Oprostite svima koji su vas povrijedili, jer to je u prošlosti. I zahvalite im se što su vam pomogli da osvijestite šta vi ne želite biti. A onda oprostite i sami sebi, zato što do sad niste znali bolje. I nemojte se grist što već 5 godina znate koja je vaša strast, a niste ništa poduzeli. Nemojte se grist što trebao sam znat bolje. Nisi. Cijeli tvoj život do sada je vodio u ovu točku gdje ćeš shvatit zapravo kako kreacija funkcionira. I da nije bilo te grozne učiteljice koje se još ne možeš oprostiti iz srednje škole, tvoj život je u drugačiji smjer, možda te ne bi doveo do ove točke. Znači, budeš im zahvalan. I sad, znam da hrpa ljudi ima problema sa oprostom, a ja ću vam dati jednostavnu tehniku kako ćete oprostiti, a to je kroz promjenu definicije. Ja? Znači, pričamo o definicijama uvjerenjima, je li tako? Ok, ajmo promijeniti definiciju. Šta je oprost? Oprost je prestanak nade u bolju prošlost. I kad to glasno izgovoriš, možeš se samo sam sebi nasmijati i kažeš, da, ja se nerviram jer je neki lik u mojoj prošlosti bio idiot i sad sam ja još uvijek ljut i ja očekujem da će moj život krenuti na bolje oprostom, ok, da, ali on mora prvi se doći ispričati, on mora doći i priznat grešku, ne mora, oprost je samo tvoj, on može nastaviti biti šta god da već jest, više nije u tvojoj realnosti, ako je, oprosti mu sve jedno, jer on ne zna bolje. Zašto je on kreten? Zato što postupa iz vlastitih negativnih definicija uvjerenja, on jadan ne zna bolje, jer ga možeš naučiti. Ako on nije spreman na to, znači, idi ga naučiti, to je muški princip, ali poštuj to ako on to ne želi čuti, to je ženski princip, jedno i drugo mora biti uključeno. Ponudiš mu to, pa dobro, zašto si ti nervozan? Ako kaže, nisi ja nervozan, znaš, okej. Okay. Možda neki drugi dan, a možda i ne. Kad se prestaneš nadat boljoj prošlosti, koja se neće dogoditi, to samo opustiš i počneš novi život. Svaka sekunda je zapravo novi život. Sad nećemo ići u detalje, to ima veze sa kvantnom fizikom. Vi se zapravo reinkarnirate milijardama puta u sekundi. Milijardama puta u sekundi. Pađete, svaki put prenosite svoje tijelo, mi doslovno blinkamo. Znate, ko slika na monitorima starim, ono, ne se 25 puta u sekundi osvježavali, onda bi te umorili oči, osjetio bi kako se ta slika trese malo. Ono. Mi blinkamo milijardama puta u sekundi, toliko brzo da ne primjećujemo i imamo osjećaj da je sve oko nas. Ali sve oko nas ulazi i izlazi iz realnosti, na kvantnom nivou, značite, vi se svakog sekunda milijardama puta stvorite novu osobu. I ako ta nova, jedini razlog zašto mislite, imate taj dojam kontinuiteta je naše sjećanje. Ali ako promijenite svoju vibraciju, vi ste potpuno nova osoba. I sve vaše traume iz prošlosti su zapravo traume od neke druge osobe. Eko da je to trauma od susjeda, mislim, ok, žao mi je, ali... Znači ti ja, mislim, to je tvoja stvar, ni na koji način mene ne definira. E, vaše prošle traume također ne definiraju vas. I opet ja vidim ovdje sad dok pričamo u chatu, izlazi poka, je, lako je to u teoriji, ali ne mogu ja to. Možeš! Možeš! To je samo uvjerenje, ne mogu ja to, to je samo uvjerenje. Zašto se držiš? Vratimo se na motivacijski mehanizam. Šta ja dobivam time što kažem to je teško?
Zašto meni ne uhvatit se u koštac sa mojim negativnim definicijama i uvjerenjima? Da? Izgleda manje bolno nego uhvatit se. A, to je pravo pitanje. Šta ja dobivam time što se igram žrtve? O, puno dobivaš. Ego će odmah reći ništa. Samo je svijet okrutan i grozan i svi drugi su krivi, nisam ja. To samo nije točno. Mislim, faktično nije točno. Dobivaš puno. Zaštitio si se od potencijalnog neuspjeha. Ne želiš ništa promijeniti jer, baš, jer možda će to se nekako odraziti na tvoju okolinu i hoće. Na pozitivan način. Lakše je ostati u toploj hrpici vlastitih govana nego se dignit, istuširat i počet disat punim plućima. I kad to shvatiš, kad ti to postane bjelodano jasno, da ti u cijelosti kreiraš svoje iskustvo života, onda ovdje nema opcije. Znači, mislim, ne samo da to duguješ sam sebi i duguješ svojim ukućanima i duguješ svojim prijateljima i duguješ cijelom svijetu da budeš ono što si tu došao bit, ne sam, to je jedan par rukava, nego nema smisla. Zašto bi živio tuđi život? Ja nisam osoba, ja nisam pronašao svog pravu ja. Znači, kad počnete živjeti svoje pravo ja, primijetit ćete da vaši vlastiti tereti ne teže ništa. Sve što vas teži u životu, sputava, ispušta i dolazi, otežava vam hodanje, su tuđi tereti, tuđe definicije uvjerenja koje ste pokupili, a jedno od njih je ja nisam dovoljno dobar, ja to nisam sposoban, ja to bla bla bla. Jesi. A uvjerili su te da nisi, odnosno ponudili su ti da nisi, a ti si to srdačno prihvatio, jer ti se čini da je tako lakše, ali nije. Samo nije. I kad pronađete negativno uvjerenje, ono vam mora, znači nećete ga se riješiti dok ne osvijestite koliko je ono besmisleno, koliko nije točno i koliko vas ne definira. A svako uvjerenje je samo uvjerenje. Nema apsolutno točnih uvjerenja. Plaćate.